Policijski službenici na različite načine pokušavaju svesti broj prometnih prekršaja na najmanju moguću mjeru, koji u nekim slučajevima imaju za posljedicu teže prometne nesreće, ugrožavanje ljudskih života i slično. U svom svakodnevnom radu, policijski se službenici koriste opremom i uređajima kojima detektiraju i utvrđuju prometne prekršaje, te shodno tome nesavjesne vozače sankcioniraju. Jednim od novijih uređaja, policijski službenici u svakom trenutku mogu očitati registarsku oznaku i po podacima i evidenciji automobila koja se pokaže na prijenosnom računalu kojeg u policijskom vozilu imaju, mogu se utvrditi informacije o automobilu i njegovom vlasniku te druge dostupne informacije. Nakon takve provjere, policijski službenici postupaju prema potrebi, vozilo zaustavljaju i vrše izravni nadzor vozača i vozila. Na terenu smo bili s požeškim policijskim službenicima, glasnogovornicom Policijske uprave Požeško-slavonske Nikolinom Janković i policijskim službenicima iz Policijske postaje Požega, Mariju Matijevićem, koji je zadužen za sigurnost i preventivu cestovnog prometa, i Damirom Matićem, policijskim službenikom za obradu kriminaliteta u cestovnom prometu. Nešto više o samom radu prenosivog mobilnog uređaja Nero ANPR rekao nam je policijski službenik Mario Matijević. Dakle, ovdje se radi o uređaju za automatsko prepoznavanje i očitavanje registracijskih pločica pod nazivom Nero ANPR. Uređaj služi za detektiranje prekršaja vozila, a isto tako i vozača. Znači, spojen je na internet gdje nakon par sekundi dobivamo sve potrebite podatke o vozačima, odnosno da li im je istekla vozačka dozvola ili upravljaju za vozilom za vrijeme dok je izrečena zabrana, a o vozilima da li je istekla važnost prometne dozvole. Kada se policijsko vozilo, na kojem je postavljen uređaj za očitavanje, vozi iza nekog vozila, u tom trenutku je moguće očitavanje svih potrebitih podataka. Pomoć uređaja je moguće očitavanje podataka i s vozila koja su parkirana, jer je jedna od kamera na krovu vozila tako i podešena. Odmah kada kamera pri očitanju registarske oznake utvrdi da se radi o nekakvom prekršaju, policijski službenici odmah postupaju iz svog djelokruga rada. Ovdje postoje na krovu dvije kamere. Jedna nam je prometna kamera koja bilježi sva vozila koja idu u susret nama. A druga, kao ovo što vidimo sa strane, je takozvana prometna, odnosno parking kamera, koja bilježi sva vozila koja su parkirana i nama ih šalje povratno u sustav i podatke izbacuju, kao što sam već rekao, o vozačima i vozilima. Tako je, mi nadalje postupamo po Zakonu o sigurnosti prometa na cestama, gdje iste vozače sankcioniramo. Bitno je za napomenuti, statistički gledajući, da se na cestama još uvijek nalazi velik broj vozača koji upravljaju vozilom za vrijeme dok je važnost prometne dozvole istekla za više od 15 dana. Naravno, to podliježe prekršajnoj odgovornosti. Suprotno članku 237 stavak 1, kažemo po članku 238 stavak 7, gdje se izriče novčana kazna u iznosu od 2000 kuna. A vlasniku vozila kazna od 5 do 50.000 kuna zbog toga što nije sklopio ugovor o osiguranju, odnosno policu vozila. Uređaj za očitavanje registarskih pločica policijski službenici koriste nekada na civilnim policijskim vozilima, a u nekim slučajevima čitači budu postavljeni i na označena policijska vozila. Uređaj je mobilan, što znači da se može stavljati na sva službena vozila. Nije striktno određeno da mora biti na, recimo, ovom vozilu, ali svakako ovo nam je posebna stvar kad imamo, kako mi to nazivamo, sustav 2-1, gdje imamo i vozilo presretač kojim bilježimo vozače koji malo više vole stisnuti papučicu na gasu, a s druge strane bilježimo i te vozače, kao što sam ranije rekao, da li im je vozačka oduzeta, istekla, da li je to vozilo u prekršaju još zbog toga što je istekla važnost prometne dozvole ili slično. Zanimalo nas je, za vrijeme dok su policijski službenici radili s presretačem, kolika je zabilježena najveća brzina kretanja s tim vozilom, te koje su određene prekršajne sankcije. Najveća brzina koja je zabilježena sa ovim vozilom presretačem je brzina od 168 km/h, gdje je vozač vozio van naselja
a nakon zaustavljanja isti je napuhao 1,41 grama alkohola u krvi, za što mu izrečena prekršajni nalog u iznosu 10.000 kuna. Isti vozač je tada smješten u posebne prostorije policije do prestanka djelovanja opojnog sredstva. Glasnogovornica Policijske uprave Požeško-slavonske Nikolina Janković osvrće se na poslove koji su odrađeni u smjeni, nakon čega slijede daljnje aktivnosti vezane postupanjem tijekom rada nakon odrađene smjene. Velika količina podataka se dostavlja u kratkom vremenu, što itekako olakšava rad policijskim službenicima i povećava efikasnost, a sve u cilju povećanja sigurnosti u prometu.